Đakovačko osječki nadbiskup monsignor Đuro Hranić predvodio je blagoslov restauriranih orgulja katedrale Svetog Petra Apostola u Đakovu, koje se ubrajaju među najveće i najvrijednije u našoj zemlji. Liturgija će nam biti ljepša i da smo dobili mogućnost da oko ovih orgulja ovdje, onda orgulje u Osječkoj konkatedrali i neke druge orgulje, da doista se Slavonija može razvijati kao jedan centar koji je u stanju ugostiti i festivale i postati jedan centar orguljaške glazbe doista na evropskoj razini. Obnovu orgulja je izvršila orguljarska radionica Škrabol iz Rogaške Slatine u Sloveniji, a financijski ju je pratilo Ministarstvo kulture i medija Republike Hrvatske te Đakovačko-osječka nadbiskupija. Dočekali su nas u strašno lošem stanju, bilo je zaista dosta posla, a nekako ponosni smo na to da smo ovaj instrument vratili u prvobitno stanje i danas su orgulje jedne najveće u Europi kod pneumatskog sustava, a sigurno druge najveće u Republike Hrvatske. Tu je radilo prosječno između 30 do 40 suradnika. Ove orgulje imaju više od 550 tisuća dijelova i zato su jedne med najvećimi u Europi. Svake orgulje su unikati i također su ove. Trebam reći da ove u Đakovskoj katedrali zaista su nešto posebnoga. Ne? Posebnoga zbog toga što imaju pneumatski sustav koji se više ne radi iz godine 1936. kojih je također gradio isto slovenski majstor Francijenko. Stvarno mi je drago i ponosna sam da smo evo nakon orgulja u Osječkoj katedrali u razdoblju manjem od 2 godine ponovo ovdje u Đakovačkoj nadbiskupiji i da možemo prisustvovati kolaudaciji jednog iznimno vrijednog instrumenta. U dogovoru sa nadbiskupom Hranićem mi smo zapravo podijelili troškove. Ministarstvo kulture i medija kroz nekoliko godina je odobrilo oko 700 tisuća eura i evo veseli me zbog nadbiskupije, zbog vjernika, zbog umjetnika koji će ovdje nastupati da ćemo večeras kolaudirati još jedan instrument, još jedan biser u orgulskoj baštini Republike Hrvatske. Po blagoslovu iz obnovljenih orgulja čuli su se zvuci pjesme Tebe, Boga hvalimo. Za orguljama je bio maestro Vinko Sitarić. Potom je uslijedio i koncert svjetski poznatog orguljaša Tomasa Ospitala iz Pariza.